Vedran Dumenčić je sportaš iz Malog Lošinja. Njegov sport je kuglanje, a u njemu postiže izuzetne rezultate. Između ostalog, nedavno je osvojio prvenstvo Hrvatske u kategoriji B3. Profesionalno se bavi masažom i njegov je raspored uvijek pun. Sve ovo Vedran postiže unatoč slabovidnosti s kojom se nosi od rođenja, a ovo je njegova priča. Pozdrav, ja sam Iva Pavletić-Crnić, a ovo je Televizija Mali Lošinj. Nalazimo se u stanu i poslovnom prostoru Vedrana Dumenčića, izuzetnog sportaša i profesionalnog masera. Vedrane, ovdje smo zbog vaših izuzetnih postignuća. Nedavno ste osvojili prvenstvo Hrvatske u kuglanju u kategoriji B3. O čemu se radi? Pa radi se o kuglanju na 9 čunjeva i to je 31. pojedinačno prvenstvo Hrvatske na koje se kvalificira 8 najboljih igrača iz svake kategorije i gdje se dijeli 6 kompleta medalja, 3 kompleta u muškoj konkurenciji, 3 kompleta u ženskoj. Evo, ja sam u svojoj kategoriji osvojio zlato po 9. put kao prvak države. Vama osvajanje zlata nije strano. Imate iza sebe i druge brojne uspjehe. Pa da, ja sam član sportskog kluba Slijepih Rijeka od 2002. godine. Time sam nekako i član reprezentacije i evo u tih 20-ak godina skupilo se dosta uspjeha i medalja. Između ostalog, svjetski sam prvak ekipno iz Sarajeva 2011. 3 puta sam pojedinačni prvak Europe i 6 puta smo bili ekipni prvaci Europe. Slabovidni ste od rođenja, ali to vas nije spriječilo da se bavite sportom. Što vas privlači kuglanju? Pa, mislim, cijeli život sam ja u sportu, ali evo, kuglanje se nekako profiliralo u neki sport koji je mene sad i obilježilo. Ja nisam u početku mislio da će se to desiti, ali eto tako. Tako se sve poklopilo i zavolio sam to i evo, još i dan danas sa istim žarom idem na trening i ono, kuglanje se može baviti do, ako je zdravlja, do iza 60. godine, tako da planiramo još dosta godina biti u tome. Kako se pripremate za natjecanja? Pa pripreme su tokom cijele godine, sezona nam je dosta duga, ima od prvenstva Hrvatske ekipnog dijela, od međunarodnih turnira, i sad evo prvenstva Hrvatske do sad, a sad tek kreće biti ono pravo, jer sad imamo i pripreme. Svaki vikend smo, cijeli 4 vikenda za redom smo na pripremama gdje se okupljamo cijela reprezentacija i imamo 3 treninga u ta 3 dana, tako da jer nama prvenstvo je sad krajem 5. mjeseca, se spremamo za Rumunjsku, za nove izazove u Rumunjskoj, imamo europsko prvenstvo. Uz profesionalno bavljanje sportom, Vedran je i poslovno vrlo aktivan. Dio stambenog prostora odvojen je za njegov više nego uspješni salon masaže. Imate pune ruke posla s kuglanjem, a uz to se bavite i profesionalnom masažom. Evo, već 13 godina sam samostalni obrtnik, isto radim već malo duže. Zadovoljan sam, evo, radio sam i po hotelima i svugdje, na kraju sam se našao u tom svom malom skromnom domu i radim, evo, već zadovoljan sam, ljudi su zadovoljni i ima dovoljno dosta posla. Da. O kojim vrstama masaža se radi? Pa uglavnom klasične masaže, medicinske, ljudi koji imaju probleme sa raznim, sa ramenima, sa kralježnicom, sa nogama, uglavnom problemi s mišićima, sve se to svodi praktički na tu medicinsku masažu i da se riješi problem. Završili ste i kineziološki fakultet. Koliko vam je to pomoglo u sportu i u poslu? Pa, pomoglo jako puno. I sport mi je pomogao kod fakulteta i fakultet je pomogao, mi pomaže sada u sportu, jer jednog dana kad se prestane kuglati ili kad se malo zasiti, ja ću preći u trenere. Već sam i sad lagano trener, imam 2 igrača iz Rijeke koje ja treniram. A ciljevi su mi u budućnosti da budem i trener reprezentacije, i to jest izbornik. Ostavljamo Vedrana njegovom poslu uz želje za još puno uspjeha, kako u sportskoj, budućoj trenerskoj, tako i u poslovnoj karijeri. Vjerujemo da uspjeha neće nedostajati i veselimo se još velikom broju osvojenih
osvojenih zlatnih medalja koje će zasluženo naći svoj dom baš ovdje kod Vedrana u Malom Lošinju. Hvala vam na gledanju nove televizije Mali Lošinj. Ovu i sve ostale epizode možete pratiti na www.televizija.hr. Lijepi pozdrav!